Poštovani gledatelji, sretan vam Uskrs. Grob je prazan, ali su naša srca ispunjena. Naš je Gospodin pobjedio smrt. Gledate još jednu epidemiju ljubavi. Nikad Uskrs nismo slavili na ovakav način. Koronavirus nas je udaljio od crkvenih prostora i onemogućio nam da Uskrs proslavimo onako kako smo mi zamislili. Brojne obitelji nisu zajedno za blagdanskim stolom, no ne moraju ljudi biti blizu da bi bili bliski. Bliskost je zato puno važnija od blizine. Nove su tehnologije donekle ublažile mjere koje moramo poštovati u ovo vrijeme izolacije. Radosna vijest pronašla je put do vjernika koji ju traže. Neka i misa od Don Ivana Terze krene istim putem. Svjedoci smo brojnih nepravdi. Svjedoci smo ratova, teških situacija. I ne treba otvoriti novine kako bismo pronašli što se događa u svijetu. Dovoljno je pogledati u svoje obitelji, u svoje dvorište. Jedan mali dječak iz Sirije prije nekoliko godina u trenutku smrti, prije nego što će preminuti teško ranjen, vikao je pored novinara, pored bolničara koji su ga okružili, vikao je sve ću vas reći Bogu. Evo što reći pred tom situacijom, što reći pred situacijom boli. Ima jedan lijek za sve te naše situacije. Jedan lijek koji liječi, ali nije jednostavan, a to je oprost. 1997. godine bio sam na Svjetskom danu mladih u Parizu. Tada, kad smo došli na prijem, kad su nas primili u župu, jedna gospođa u kutu jako, jako plakala, gorko je plakala. Nismo razumjeli što se događa. Kasnije nam je objasnila kako po prvi puta jedan Nijemac ulazi u njezinu obitelj. Mi mladi ljudi nismo to razumjeli, ali gospođa nam je pojasnila da za vrijeme Drugog svjetskog rata u Parizu Nijemci su pobili cijelu njezinu obitelj, nanijeli puno zla i da je trebalo proći skoro 50 godina i više od 50 godina kako bi jedan Nijemac ponovno ušao u njezinu kuću i donio radost. Ona je u tom trenutku, u trenutku kad su mladi hodočasnici dolazili u njezinu kuću, oprostila. Oprostila je i suze oslobođenja su potekle iz njezino lice. Evo za brojne nepravde, nesreće koje nam se događaju, koje živimo i koje nas bole, postoji jedan lijek, a to je oprost. Ako oprostimo, puno toga smo napravili. Oprostiti je kraljevski. Pa stoga, evo, ukoliko imamo neke rane, poteškoće, križeve koje nosimo u ovoj uskrsnoj osmini, najbolja stvar da ih izliječimo jest da pokušamo oprostiti. I u četvrtom tjednu naše emisije stariji đavo Screwtape savjetuje mlađeg đavla Wormwooda kako bi što učinkovitije i brže upropastio život gospodina Spike-a. U 21. pismu stariji đavo Screwtape mlađem đavlu Wormwoodu govori o moći nepravde. Ljude ne srdi toliko sama nesreća koliko nepravda, to jest osjećaj da im se zanijekalo njihovo osnovno pravo. I to je prilika za učinkovito djelovanje napasti. Obuzima li nas osjećaj nepravde u ovoj situaciji bolesti i restriktivnih mjera koje moramo poštovati? Zašto netko ograničava naše kretanje, a moje osnovno pravo je sloboda kretanja? Zašto ja ne mogu izvršavati svoje poslovne obveze dok drugi mogu? Potrudimo se ovih dana ne stvarati nepravdu u razboritosti. Dragi moj Wormwood, razdoblje seksualne napasti je izvrsno vrijeme za dodatni napad na pacijentovu razdražljivost. To čak može biti i glavni napad sve dok ga on smatra dodatnim napadom. No i ovdje, kao i u drugim stvarima, mora se put za tvoj moralni napad pripraviti prethodnim potamnjenjem njegova rasuđivanja. Muškarci se ne srde na obične nesreće, nego na nesreće koje osjećaju kao nepravde. A osjećaj nepravde ovisi o osjećanju da im je zanijekano njihovo zakonito pravo. Sigurno si opazio da ga ništa tako lako ne razbjesni kao otkriće da mu se vrijeme koje je smatrao da ima na vlastitom raspolaganju neočekivano oduzima. To je, na primjer, neočekivani posjet ili brbljava prijateljeva žena, što ga izbacuje iz kolotečine. Doduše, on nije tako neljubazan i neučtiv da bi mu se te po sebi male stvari činile prevelikim. One ga srde stoga što on svoje vrijeme smatra svojim vlasništvom
i ima osjećaj da je okraden. Stoga moraš ljubomorno čuvati u njegovu duhu divnu pretpostavku: moje vrijeme pripada meni. Budi u njemu osjećaj da svaki dan počinje kao zakoniti posjednik vremena od 24 sata. Nemoj dopustiti da se njegove misli odviše približe tom problemu. Čuvaj ga u tami i pusti da njegov osjećaj posjednika vremena drijema tiho, nepozorno i djelotvorno. Smisao za vlasništvo općenito treba uvijek jačati. Ljudi postavljaju uvijek nove zahtjeve za vlasništvom koji jednako smiješno zvuče na nebu kao i u paklu, i mi ih moramo u tome podržati. Velik dio modernog otpora protiv čistoće dolazi od tuda što ljudi vjeruju da su vlasnici svojih tijela. Oni su kao kraljevo dijete koga je otac iz ljubavi obdario naslovom zapovjednika nad velikom pokrajinom, kojom inače upravlja mudri savjetnik, a koje misli da su gradovi, šume i polja njegovo vlasništvo na isti način kao i pločice na podu njegove dječje sobe. Mi zazivamo taj osjećaj vlasništva ne samo gordošću, nego i smetenošću. Mi ih učimo da previde različita značenja posvojne zamjenice, one istančane, stupnjevite razlike koje se kreću od moje čizme preko moj pas, moj sluga, moja žena, moj otac, moj učitelj, moja domovina do moj Bog. Možemo ih naučiti da sva ta razna značenja svedu na ono moje čizme, moje vlasništvo. A na drugom kraju ljestvice naučili smo ljude da kažu moj Bog na način koji se mnogo ne razlikuje od moje čizme. Taj moj Bog znači tek toliko kao Bog na kojeg ja zbog svojih izvanrednih zasluga imam pravo i kojega na propovjedaonici iskorištavam, Bog na kojeg ja imam posjedničko pravo. A uvijek je prava šala u tome da se riječ moj u svom punom smislu označavanja posjeda uopće ne može primijeniti ni na kojeg čovjeka i ni na jednu stvar. Na koncu će ili naš otac ili naš neprijatelj biti onaj koji za svakog čovjeka i svaku stvar može reći moja. Ne boj se, ljudi će na koncu već uvidjeti kome pripada njihovo vrijeme, njihova duša i njihovo tijelo. Sigurno ne njima, što god se dogodilo. U sadašnjici je neprijatelj onaj koji za sve i svakoga kaže moj, iz jedinog razloga što je on sve stvorio. Naš otac se nada da će on na koncu moći reći moj svim stvarima, i to na osnovi dinamičkog temelja osvajanja. Tvoj odani stric, Screwtape.